Bogom blagoslovljenu hrvatsku zemlju unapređuje i čini čestitim i uljučenim domom hrvatskih pokoljenja. Vrijeme ratova. Sad imamo svoju državu. Možemo pričati što hoćemo. Ja sam nekoliko država preživio i u jednoj nisam mogao pričati ča me volja. Ali da ga sakremo u štali? Pa nam žandari otpeljadu i kravu i tele u njoj. Slabo ljudi govoridu. Više ne zna do kome mogu vjerovati. Ovdje više nije sigurno. Ako zapade snijeg, gotovo je. Je li umro? Nije. Neće oca živjeti u planini.